Lijep pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u novi nastavak Indeksa. Ja sam Martina Jurić, a moj današnji gost je Vladimir Vegar, inače zamjenik predsjednika studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Studentski zbor je najviše predstavničko tijelo studenata Sveučilišta u Mostaru. Zbor predstavlja glas studenata, osigurava da se poštivaju njihova prava i uvažava integritet. Predstavnici studentskog zbora dolaze sa svih fakulteta, to jest članica Sveučilišta u Mostaru. A nešto više o tome će nam reći današnji gost Vladimir Vegar. Studentski izbori su iza nas, jesu li se slegli dojmovi i smjerile strasti? Pa jesu, mislim. Ja i kolega Marko Đojić smo nastavili naš mandat, tako da se strasti slegle, međutim, nama je jako bitna ta stvar da smo imali jednoglasnu potporu svih članova predsjedništva Sveučilišta u Mostaru. Staro, novo vodstvo, pa kakvi su rezultati izbora? To jest, predstavite nam rezultate izbora. Znači, 22.11. smo imali izbore na ustrojbenim jedinicama, izbori su trajali od 9 do 3 sata. Izborno povjerenstvo je reklo da su izbori protekli u najboljem redu. Znači, tu smo birali predsjednika i zamjenika predsjednika ustrojbene jedinice. Također, birali smo i predstavnike po godinama. I 6.12. imali smo konstruirajuću sjednicu novog saziva, 18. saziva studentskog zbora, na kojoj je Marko Đojić izabran za predsjednika studentskog zbora, a ja kao zamjenik predsjednika studentskog zbora. Što konkretno predstavlja studentski zbor Sveučilišta u Mostaru? Studentski zbor Sveučilišta u Mostaru temeljen je 2000. godine odlukom senata te upravnog vijeća. Njegov cilj je štititi interese i promicati interese i prava svih studenata Sveučilišta u Mostaru. Kakvi su vam planovi za ovu i novu akademsku godinu u vrijeme trajanja mandata ovoga saziva vodstva? 17. saziv studentskog zbora je radio jako dobar posao. Međutim, 18. sadašnji saziv želi to podići na neku veću razinu, tako da smo, na primjer, ovih dana izdajemo natječaja za koordinatora, za tečajeve, za kulturu, za edukaciju, za sport, za međunarodnu suradnju i sl. Na tije natječaje mogu se prijaviti svi studenti Sveučilišta u Mostaru, te sami time se uključiti, znači biti aktivni u studentskom zboru. Recite mi gdje je moji 10 maraka? Da, to je pitanje koje muči najviše studente. Međutim, prošle godine i ove godine studentski zbor ima tribinu u prvom mjesecu. Mislim, u prvom mjesecu ima tribinu gdje ide moji 10 maraka, gdje su pozvani svi studenti, svi mogu doći vidjeti gdje ide naših 10 maraka. Također mogu sudjelovati u odlučivanju proračuna gdje će ići tih 10 maraka. Tako da stojimo na usluzi svima i također imamo na www.studentskizbor.ba imamo troškovnik, znači sve je transparentno i vidi se doslovno gdje ide svaki pfenig, svaka marka od tih 10. Koliki je proračun studentskog zbora? Prošlogodišnji proračun je bio negdje oko 68.000 maraka, dok ove godine će biti oko 100.000 maraka, još ne znam točnu cifru. Međutim, mi planiramo povećati taj proračun. Naprimjer, imat ćemo koordinator za sponzore koji će tražiti sponzore i naravno donositi novac u studentski zbor. Također imamo Federalno ministarstvo obrazovanja i znanosti. Planiramo napraviti zbor na razini federacije i samim time možemo aktivirati se, znači moramo se prijaviti natječaje koje izdaje to Federalno ministarstvo i povući određen dio sredstava. U koje se svrhe većina sredstava troši? Pa mislim da negdje oko 80% sredstava ide na studentske projekte, znači natječaje za projekte. Također imamo znači, tečajeve, imamo studentsku nogometnu ligu, uredski materijal i sl. A koji su se studentski projekti konkretno financirali do sada? Znači, većina sredstava studentskog zbora se troši za natječaje za projekte, za tečajeve, za studentsku nogometnu ligu, uredski materijal i sl. Kako je vaša suradnja s predsjednikom studentskog zbora Markom Đojićem? Moja suradnja sa predsjednikom je vrlo dobra. Marko radi jako dobar posao sa studentskim zborom, a i privatno je jako, jako dobar prijatelj. Koliko ljudi broji upravni dio studentskog zbora i koje su im uloge? Predsjednik studentskog zbora čine 22 studenta, znači 11 predsjednika, 11 zamjenika predsjednika sa 11 ustrojbenih jedinica. Također imamo i glavnu tajnicu, tehničku tajnicu, studentskog pravobranitelja te glasnogovornicu. Njihove uloge su naravno da se brinu o problema studenata na svom fakultetu, također i da se odlučuje
kada odlučujemo zajedno, da svi odlučujemo o nekim odlukama koje su bitne za studentski izbor i studenti. Jeste li aktivno uključeni u rješavanje studentskih tekućih problema? Da, uključen sam u rješavanje sadašnjih problema studenata. Moram pohvaliti novi menadžment sveučilišta na čelu sa rektorom Zoranom Tomićem, sve prorektora, posebno moram pohvaliti pomoćnicu rektora za studentska pitanja Vesnu Kazazić, profesoricu Vesnu Kazazić. Mislim, oni su nam svi u bilo koje doba dana, bilo koje doba noći su nam na usluzi za sve naše pitanja. A kakva je vaša suradnja s fakultetima kada govorimo o eventualnim studentskim problemima? Pa svaki student koji ima neki problem, njegov zadatak, mislim, on se uglavnom objavi prvo o svome predsjedniku na svojoj ustrojbenoj jedinici i on pokuša riješiti problem. Ako ne uspije, onda idemo dalje, znači na cijelo predsjedništvo. Mi svi odlučujemo o tome, pomažemo i slično. Također svaki student može se obratiti svome studentskom pravobranitelju, to je kolega sa prava Ivan Tomić, koji vrhunsko radi svoj posao i uvijek je na usluzi svim studentima. A postoje li možda neke stvari koje niste uspjeli riješiti? Pa s obzirom da su se konstruirali prije tjedan dana, još nisam upućen u sve, također ako bude nekih problema, potrudit se da riješimo sve. A neki studenti su nezadovoljni radom studentskog zbora, pa zašto? Pa uvijek ima ti što nisu zadovoljni, znači što su nezadovoljni, a to je uglavnom neka manjina. Pa mislim da je to do njih, zato što nisu uopće, nisu uključeni u rad studentskog zbora, ne znaju više o tome. Da evo ja i ovih putem pozivam, znači svaki dan od ponedjeljka do petka od 10 do 13 sati u uredu, neka dođu, neka pitaju, da god ih zanima. Biste li još nešto dodali na kraju ovoga razgovora? Pa nemam ništa posebno dodati, samo se želim zahvaliti što ste me pozvali u vašu emisiju. Nadam se da ćemo nastaviti buduću suradnju kao što imali do sada, ako ne i bolju sa Prvim TV. U znak pažnje poklanjam zadnju čašu za jutarnju kavu. Hvala lijepo i mi se veselimo našoj budućoj suradnji, ali nećemo dopustiti da i vi odete praznih ruku, pa vam mi poklanjamo šalicu ispred Prvog TV. Hvala vam puno. Pitanje po pitanje, došli smo do samog kraja emisije, otvorili smo neke zanimljive teme o kojima će sigurno biti povoda za daljnje razgovore. Vladimire, hvala vam, vi i vaši suradnici nastavite dalje raditi u interesu studenata. Hvala. Poštovani gledatelji, toliko za danas. Lijep pozdrav do naredne emisije.